Očuvani i pronađeni dokumenti govore o potpuno drukčijem i na neki način zaštitničkom odnosu NDH kod židovskog pitanja. Iako je NDH donijela rasni zakon, on ipak nije proveden kao u susjednoj Srbiji. Prvi izdani ukazi poslije uspostave NDH govore da se odmah sprovedu u logor oni židovi koji imaju kontakte s komunistima ili su komunisti. Izvještaj govore da njih uopće nije bilo mnogo. Tako, na primjer, oružnička postaja na Palama izvještava da na području općine Pale nema židova komunista, uhićen je samo jedan. Iz triju židovskih općina, Zagreb, Osijek i Sarajevo, 8. prosinca 1941. godine upućena je molba da se prema dogovoru od 6. prosinca s Državnim ravnateljstvom za gospodarsku obnovu za židovske općine potpuno osigura hrana za logor u Đakovu i Loborgrad, a djelimično i za Jasenovac. NDH je za tu namjenu židovskim općinama isplaćivala 6.500.000 kuna. U arhivima su nađene preporuke raznih pojedinaca i organa vlasti NDH da se pojedinim židovima dodijeli arijevsko porijeklo. Sačuvan je i popis židova kojima je dodijeljen status arijevskog porijekla. Iz ovog popisa bilo ih je najmanje 911, te se za pojedince s tih popisa porijeklo dodjeljivalo za čitavu obitelj. Franjevci iz Kaptola 31. srpnja 1941. godine traže da se kandidat za svećenika Zdenko Graf poštedi svakog progona po zakonu židovima. Ustaško redarstvo izdalo potvrdu da je zaštićen on i njegova obitelj. 20. ožujka 1942. donesena je odluka da se zaštite svi liječnici i njihove obitelji.